službi. Sve što ne valja u našoj košarci kreće iz sudačke udruge. Apsolutno sve što ne valja. Zato što je gospodin predsjednik Saveza došao iz sudačkog miljeja. Zato što je gospodin predsjednik Saveza izabran na način da ga biraju županijski savezi koji su mahom sastavljani od ljudi koji su ili delegati, negdje suci, koji su znači iz baze. Ti ljudi imaju apsolutno razloga da dižu ruke za Danka Radića zbog toga što je A2 liga, ne znam koliko to znate, je sastavljena od 5 A2 liga u kojoj svaki ima po 12 članova. Ja sam negdje računao, znači oko 50.000 kuna moraju svaki od tih A2 ligaša platiti kotizacije i suce za te utakmice. Tu se sudi, znači tu nekakvi ljudi, delegati dobijaju iz vikenda u vikend novac. 5 A2 liga je besmislica i iz te A2 lige nije se dogodilo ništa pozitivno od kad je tako napravljena. Ona je napravljena samo da se poveća fond i broj utakmica na određenoj razini, da se mogu takse dobiti kako bi ti ljudi koji su konačno u nekakvoj skupštini dobro mogli dizati ruke. Da. Imam još za završiti. Danko Radić delegira... Samo da odgovori, samo da odgovori, pa zapamti tvrtko gdje se stavlja. Danko Radić delegira suce u ABA ligi. Dobro. Ti isti suci sude i u hrvatskom prvenstvu. Dobro. Znači, problem trenutačno je košarke što nitko od klubova nema petlje reći ništa o gospodinu Danku Radiću jer se boji da će on utjecati na delegacije u hrvatskom prvenstvu ili ABA ligu za njih i da će ih zakačiti negdje u sljedeću kolu. A to moguće tvrtko u 21. stoljeću da se ljudi boje? Ja mislim da je moguće. To je vrlo jedno. Može. To je može držati monolog. Dobro, prvo, nema apsolutno, opet kažem, nikakvih dodirnih točka jer ja ne delegiram suce. A tko delegira suce? U A1 ligi. A tko delegira suce? Delegira Tartalja u A1 ligi. Moj kolega, bivši Tartalja. Da, nemate Tartalja. Nemojte mi vređati inteligenciju. Tartalja Radić delegira to od prvoga dana. Od prvog dana i vrlo korektno radi to. To ti vrlo dobro znaš da radi. A insinuacija je ovo, to je samo tvoja mašta koja je standardno kod tebe prisutna, a se radi o sljedećemu. Da to nije, zatvoriš se, staviš kompjuter, napiše šta te volja i znaš da niko ne može odgovarati. Ovo je televizija i ja bih te molio lijepo da govoriš istinu. Ja apsolutno govorim istinu. Tartalja delegira suce. I ja ne mogu utjecati apsolutno na ništa. To može potvrditi on i potvrditi svi drugi suci.